Prije svega treba reći da mi nemamo sve informacije, kao što ih navodno nema ni Andrej Plenković, iako je simptomatično da on uvijek oko slučajeva koji su od strateškog značaja za Republiku Hrvatsku ili nije znao, ili nema informacija, ili upućuje na nekog drugog, a što je pak disproporcionalno sa njegovom razinom bahatosti u nastupu, ne samo prema javnosti, ne samo prema oporbenim strankama, nego i prema vama, medijima. Ono što mogu reći je da i u ovom slučaju, kao u ostalom i u slučaju, pa vidjeli smo INE, odnosno gledamo INE i svih drugih strateških važnih kompanija, uvijek su na dobitku neki vanjski igrači. A naravno, po temelju koji im je dala Vlada Republike Hrvatske na čelu s Andrejom Plenkovićem, a uvijek su na gubitku i sada su, u ostalom, u slučaju Fortenova, na gubitku hrvatski građani i evo, sad se u javni prostor daje ovaj slučaj, dakle ova priča, kako bi se malo zasjenio slučaj INE, koji je, čini mi se, ipak daleko veći problem, s obzirom da u slučaju INE država ima ogroman udio, dok u Fortenovi država to nema. Ono što moram podsjetiti javnost je da je Vlada Republike Hrvatske na čelu s Andrejom Plenkovićem dovela do toga da mi danas pričamo o Fortenovi kao problematičnom slučaju, da se hvatamo za glavu hoće li ili neće biti ili neće biti zakonita ova transakcija koja je očito učinjena i što će to značiti ne samo za hrvatsku ekonomiju, nego za hrvatsku opstojnost. Radi se o prehrambenom, odnosno poljoprivrednom sektoru koji je uz energetski sektor biti ili ne biti jedne države. A mi smo ponovno dali da vanjski igrači upravljaju time. Dakle, upravljaju Hrvatskom. Hrvatskom upravljaju vanjski igrači uz blagoslov Andreja Plenkovića i njegove vlade. Potpredsjednik vlade za nacionalnu sigurnost Medved i šef kluba vladajuće stranke Branko Bačić, pozivaju DORH da po službenoj dužnosti ispita ima li što sporno i nezakonito u cijeloj ovoj transakciji. Po vama treba li to DORH učiniti? Jednako tako, ako možete komentirati činjenicu da je HANFA išla u nadzor, a da zbog toga što je odustao od sudjelovanja u DORH-u fondova koje je trebao otkupiti iz Beograda. Kad bi tako odlučan Andrej Plenković bio i njegova vlada u zaštiti nacionalnih interesa i nacionalne sigurnosti, prilikom njihovog upliva u sve ovo što se danas događa, gdje bi nam kraj bio, gdje bi kraj bio našim građanima. Naravno da sada pozivaju DORH, da sada pozivaju, čula sam neki dan čak i upućuju medije na SOL, da pitate SOL što se zbiva i je li transakcija između Sberbanka i novog ulagača zakonita ili nije. Međutim, ono što treba ponovno upitati i Andreja Plenkovića, uostalom i ministra Medveda, kako ste spomenuli, je a gdje ste bili i što ste radili 2017. i 2018. kad ste omogućili ovakvu pad poziciju sada de facto hrvatskim građanima, ponavljam, jer samo će oni, isključivo oni, osjetiti svaku negativnost rezultata ove transakcije, odnosno ovog događanja oko Fortenove. Ne radi se tu o dioničarima, o udjelima, dakle, ništa od toga hrvatski građani nemaju. Ali imaju ukoliko jedna kompanija propadne, ukoliko propadnu tisuće mjesta, radnih mjesta u toj kompaniji, ukoliko ta kompanija na svojim policama i u svojim uslugama ne bude imala ono što hrvatskim građanima treba. E tu je problem, a ne u tome što su i tko su privatni ulagači i na koji način ulagali u privatnu kompaniju sa sjedištem u Nizozemskoj, naravno pod legislaturom nizozemskih sudova, a ne hrvatskih sudova. Po vama, može li hrvatsko pravosuđe ovdje uopće odigrati neku ključnu ulogu i vidite li vi tu kaznena djela, kad se govori o tome da bi na sankcijskoj listi se mogli naći iti neki ruski građani? Ja nisam pravni stručnjak, dakle ne mogu reći je li ili nije u bilo kojem segmentu hrvatsko sudstvo ovdje nadležno, ali čini mi se da nije, s obzirom ponavljam da ova kompanija posluje pod međunarodnim zapravo, odnosno inozemnim sudskim pravnim, odnosno pravnim okvirom. Ono što mogu reći je, ponavljam, da su možda neke sporne postupke učinili upravo vlada Andreja Plenkovića, tadašnja ministrica Dalić, tadašnji povjerenik Ramljak, kada su odlučili na koji način će upravljati, odnosno izvršiti zapravo strateško ulaganje u Agrokor, tadašnji Agrokor, a znamo da se i neki sudski procesi događaju i vode, pa pričekajmo što će biti rezultati toga.